Na praznik rada više od 1500 sindikalaca okupilo se na Zagrebačkoj radničkoj cesti. Snimili su milenijsku fotografiju 3/8 pa zatražili prijevremene izbore. I u oporbi misle isto, dok su im iz vlade poručili da rade težak posao i da zemlje nisu potrebni izbori i politička nestabilnost. Umjesto slavlja, na Zagrebačkoj radničkoj cesti iz aviona vidljiv znak upozorenja. 3/8 u bojama hrvatske zastave formirali su sindikati jer, kažu, vlada im želi ukrasti prava na po 8 sati rada, odmora i sna, za što su još prije 128 godina ginuli radnici u Chicagu. Želi nas vratiti u to davno vrijeme. Žele da radimo duže i više za manju plaću. Žele da svoj privatni život prilagođavamo isključivo njihovim željama i potrebama. Nećemo im to dopustiti! Pa je vladi poslana jasna poruka, crveni karton i zahtjev za prijevremene izbore. Možemo im poručiti jedino, narod ste prevarili, narod će vam i sudit, ali neće vam sudit oružjem, neće vam sudit kamenjem, narod sudi na izborima. Premijer uzvraća napadu. Hrvatska kaže nisu samo sindikalni vođe s 20-godišnjim mandatom, nego i oni koji ne rade ili su znatno slabije zaštićeni u privatnom sektoru. Ali moramo se mijenjati. Nijedna promjena koju mi predlažemo ne ide za time da bilo kome zagorča život, nego da veći broj ljudi uživa u onome što stvaramo. A u klasi Optimist jedrili su danas i HNS-ovci. Sa Zagrebačkog Jaruna poručuju izbori ne dolaze u obzir. Ovo nije država koja si može priuštiti nestabilnosti cijelo vrijeme, izbore različitih vrsta. Svatko ko dobije na izborima ima obavezu raditi svoj posao 4 godine, kako god težak bio. Težak je bio i nastup riječkog gradonačelnika. Sindikalne vođe optužio je za izdaju radnika u vrijeme dok je vladao HDZ. Svi smo potpisali za referendum. Da li je bilo referenduma? Nije. Zašto? Zato što su se prodali Jadranki Kosor. I ti ljudi imaju obraza da danas prozivaju smjenu vlade i smjenu SDP-a. Neka se pogledaju u ogledalo. A predsjednik HDZ-a smatra da Hrvatska nikad nije imala lošiju vladu, pa i sam u zraku drži crveni karton. Potrebno je da na vlast dođe netko ko ima inicijativu, ko ima ideju, ko ima pravi program, koji neće varati i prevariti narod i radni narod u Hrvatskoj kao što su to napravili ovi, rekao bih, lažni socijaldemokrati. Socijaldemokrat je opredjeljenjem i predsjednik Josipović, koji na crveni karton gleda kao na uobičajen scenarij. To je dio demokracije. U znak sjećanja na desetke propalih tvornica, na Zagrebačkoj radničkoj cesti sindikati su danas zapalili 300 lampiona. HUP je uzimao ono što je narod stvorio, a to im je omogućila politika. I današnja politika mora znati, rok trajanja vam je istekao. Proslavu praznika rada, nakon prosvjednog pohoda zagrebačkim ulicama, sindikati su tradicionalno završili na maksimum. Došli su na grah, iako je on, kažu, ove godine zbog vladine politike radniku poprilično bljutao.